Broj 10. Mjesto gdje završava Europa i počinje drevni svijet. Na karti postoji mjesto koje većina ljudi ne može pronaći, a ipak, unutar svojih granica krije više povijesti, više jezika, više planina i više tajni nego mnoge cijele zemlje. Zove se Dagestan, republika unutar Ruske federacije, smještena u južnim dijelovima Sjevernog Kavkaza, između vrhova Velikog Kavkaza, Kaspijskog jezera i granica Azerbajdžana i Gruzije. Neki ga nazivaju mjestom gdje završava Europa. Drugi ga jednostavno nazivaju najstarijim kutkom svijeta, s površinom od otprilike 50.000 četvornih kilometara i populacijom od oko 3,2 milijuna. Dagestan nije velik po teritoriju, ali to više nego nadoknađuje gustoćom povijesti, kulture i raznolikosti s kojom se malo koja regija na planetu može mjeriti. Njegov glavni grad je Mahačkala, obalni grad na Kaspijskom jezeru koji spaja sovjetsku modernost s dubokim islamskim korijenima, džamijama koje se nižu uz široke bulevare, tržnicama začina uz more i ulicama gdje se mirno i skladno miješa više od 30 različitih etničkih skupina. Dagestanski krajolik jedan je od najdramatičnijih na europskom kontinentu. Na sjeveru se protežu ravnice, besprijekorno se spajajući s ruskom stepom. Na jugu i zapadu, Kavkaske planine uzdižu se s veličanstvenom brutalnošću, dosežući preko 4000 metara na nekim vrhovima. Između te dvije krajnosti leži sve, duboke doline, ledene rijeke, kanjoni koji probijaju zemlju, kamena sela pripijena uz litice poput orlovskih gnijezda i drevne šume gdje se čini da je vrijeme stalo stoljećima. Klima je raznolika kao i njezina geografija. Na Kaspijskoj obali ljeta su vruća, a zime blage. U planinama snijeg stiže prije listopada i može se zadržati do svibnja. Postoje područja gdje u jednom danu možete prijeći iz pustinjske vrućine u hladnoću 1000 metara nadmorske visine, a da ni ne primijetite da se išta promijenilo, jednostavno zato što se cesta vijuga uzbrdo i odjednom zrak miriše drugačije. Ekonomski, Dagestan je jedna od najsiromašnijih ruskih republika, s dohotkom po glavi stanovnika znatno ispod nacionalnog prosjeka. Poljoprivreda, trgovina, planinsko stočarstvo i sve više turizam stupovi su njegova gospodarstva. Ali ono što Dagestanu nedostaje u materijalnom bogatstvu, nadoknađuje se nečim teže izmjerljivim. Identitetom koji nijedno osvajanje, nijedan rat i nijedna promjena režima nisu uspjeli potpuno izbrisati. Odakle na svijetu trenutno gledate? Recite nam u komentarima. Broj 9. Ljepota dagestanskih žena. Oni koji su putovali Kavkazom znaju da regija stvara ženstvenu ljepotu koja prkosi opisu. Žene Dagestana dio su te tradicije, ali s osobinama koje ih čine jedinstvenima čak i unutar samog Kavkaza. Budući da u Dagestanu živi više od 30 različitih etničkih skupina, ne postoji jedinstvena vrsta dagestanske ljepote. Među avarima na sjeveru naći ćete žene sa svjetlim, gotovo sivim očima. Među darginskim ženama u središtu više mediteranskih i tamnijih crta lica, te mješavinu turskih, perzijskih i kavkaskih utjecaja među kumikama sjevernih ravnica. Ono što im je svima zajedničko jest posebna elegancija, stvorena stoljećima života u planinama i kultura koja duboko cijeni dostojanstvo, držanje i obiteljski ponos. Moda u dagestanskim gradovima poput Mahačkale iznenađuje one koji dolaze očekujući konzervativnu i uniformiranu regiju. Mlade žene bez napora kombiniraju tradicionalne marame za glavu s dizajnerskim tenisicama, dizajnerskim kaputima i najnovijim pametnim telefonima. Ovo nije kontradikcija, to je Dagestan koji je vjeran sebi, prihvaća novo bez odustajanja od starog. U planinskim selima scena se mijenja. Ovdje tradicionalna odjeća ostaje svakodnevna norma, ne samo svečana odjeća. Žene nose cuntu ili čohu, ovisno o svojoj etničkoj skupini. Dugu odjeću s ručno izvezenim uzorcima čiji završetak može potrajati tjednima. Vez žena u nekim selima toliko je složen da se smatra međunarodno priznatom tekstilnom umjetnošću. Dagestanska ljepota također ima dimenziju koja nadilazi fizičku. U kulturi u kojoj je gostoprimstvo gotovo sveta obveza, žene su u srcu doma i društvenog života. One održavaju kulinarske tradicije, prenose jezike predaka svojoj djeci i organiziraju proslave koje održavaju koheziju zajednice. Ako ste ikada željeli upoznati ženu koja kombinira kulturni ponos, inteligenciju i gostoprimstvo koje će vas od prve minute natjerati da se osjećate kao kod kuće,
Ostavite broj 9 u komentarima. Broj 8. Zemlja u kojoj koegzistira 30 jezika. Postoji detalj o Dagestanu koji fascinira lingviste diljem svijeta i čini se jednostavno nemogućim za slučajnog posjetitelja. Na ovom teritoriju, otprilike veličine provincije srednje veličine, govori se više od 30 različitih materinjih jezika, ne računajući ruski, koji služi kao službeni i lingua franca. 30 jezika, ne dijalekata, ne varijanti, već cjelovitih jezika s vlastitim gramatikama, neovisnim vokabularima i u mnogim slučajevima bez ikakve veze jedni s drugima. Najrasprostranjeniji su avarski, dargeški, kumuco, lezginski i tabasaranski, pri čemu je potonji među stručnjacima poznat kao jedan od gramatički najsloženijih jezika na svijetu. Tabasaranski ima između 46 i 52 gramatička padeža, ovisno o analizi. Broj koji bi čak i najiskusnijeg govornika bilo kojeg drugog jezika ostavio bez riječi. Da bismo shvatili veličinu toga, ruski ima 6 padeža, njemački 4, a engleski praktički nijedan. Ova jezična raznolikost nije rezultat slučajnosti. To je izravna posljedica geografije. Kavkaske planine od pamtivijeka djeluju kao prirodne barijere između sela i dolina. Kada zajednice stoljećima žive odvojene nepremostivim vrhovima, njihovi se jezici razvijaju potpuno neovisno. Neka planinska sela, udaljena jedva 20 ili 30 km, komuniciraju na jezicima toliko različitim da im je potreban ruski ili avarski kao posrednik da bi se međusobno razumjeli. Ova je stvarnost dala Dagestanu nadimak među akademicima. Planina Ararat jezika, mjesto gdje su jezici preživjeli potop povijesti. I za razliku od mnogih regija svijeta gdje manjinski jezici brzo nestaju, u Dagestanu postoji tako dubok osjećaj identiteta da mnogi od tih jezika ostaju primarni jezik kod kuće, onaj koji bake i djedovi koriste s unucima i susjedi jedni s drugima kada ne žele da stranac razumije razgovor. Broj 7. Ratnici Oktagona, tvornica prvaka. Ako svijet borilačkih sportova ima sveto mjesto, to bi mjesto vrlo lako mogao biti Dagestan. Ova mala, planinska republika na jugu Rusije iznjedrila je nesrazmjeran broj svjetskih prvaka u hrvanju, džudu, sambu i mješovitim borilačkim vještinama što je statistički teško objasniti bez ulaska u nešto dublje od treninga. Hrvanje u Dagestanu nije sport, dio je kulturnog DNK-a. Od najranijih godina, seoska djeca uče Hrvati na strunjačama postavljenim na zemljanim podovima društvenih dvorana. Roditelji vode svoju djecu u hrvačke klubove prije nego što uopće krenu u školu. Instruktori nisu samo treneri. Oni su osobe poštovanja gotovo jednako važne kao i starješine klana. Hrvanje gradi karakter, usađuje disciplinu i prije svega prenosi ponos pripadnosti zemlji koja se u svojoj povijesti morala braniti svojim tijelom više puta. Ime koje najviše odjekuje diljem svijeta je Khabib Nurmagomedov, borac rođen u Kiziljurtu, čija je karijera u mješovitim borilačkim vještinama rezultirala rekordom od 29 pobjeda i bez poraza prije nego što se 2020. godine umirovio neporažen. Khabib nije sam stigao na svjetsku scenu. Stigao je kao dio sustava. Njegov otac, Abdulmanap Nurmagomedov, trenirao je desetke boraca koji se sada natječu na međunarodnoj sceni, gradeći kolektivno nasljeđe koje nadilazi bilo koje pojedinačno ime. Ali Khabib je samo najpoznatiji. Dagestan je u posljednjih 5 desetljeća iznjedrio desetke olimpijskih i svjetskih prvaka u grčko-rimskom hrvanju slobodnim stilom i sambu. Razlog prema samim Dagestancima je kulturni. U regiji gdje surovost planinskog života od malih nogu uči da je udobnost privilegija, a otpornost nužnost, bol intenzivnog treninga jednostavno ne djeluje tako prijeteće kao što bi mogla biti u drugim kontekstima. I kada cijela zajednica slavi borca, kada osvajanje prvenstva odaje počast gradu i obitelji, motivacija ima dimenziju koju nijedna svota novca ne može ponoviti. Broj 6. Sela koja prkose vremenu. Vožnja dagestanskim planinskim cestama iskustvo je koje spaja strahopoštovanje s vrtoglavicom. Ceste se penju u nemogućim spiralama preko litica gdje nema zaštitnih ograda, a na svakom zavoju krajolik se mijenja kao da je netko reprogramirao svijet. Ali ono što vam zaista zaustavlja srce nisu provalije, to su sela. Razasuta po kavkaskim planinama, dagestanska kamena sela neka su od najstarijih i najfotogeničnijih naselja na planetu. Sela poput Guniba, Kundzaha, Čoka i poznate Kubače naseljena su još prije nego što je većina zemalja koje danas poznajemo uopće postojala.
Njihove sive kamene kuće, naslagane jedna na drugu na obroncima brda poput ljudskih živog bića, preživjele su invazije, potrese, ratove i nadiranje modernosti. Kubača zaslužuje svoj vlastiti odjeljak. Ovo malo selo u planinama južnog Dagestana poznato je diljem islamskog svijeta i šire po obrtničkoj tradiciji koja seže više od 1000 godina unatrag, izradi srebrnog nakita. Obrtnici Kubače generacijama su usavršavali tehnike filigrana, graviranja i nijelo tehnike koje pretvaraju srebro u metalnu čipku zapanjujuće delikatnosti. Njihovi radovi krasili su carske palače, umjetničke muzeje i privatne kolekcije diljem svijeta. Danas obiteljske radionice nastavljaju s radom, a djeca uče od roditelja, a unuci promatraju bake i djedove u lancu obrtničkog prijenosa koji modernost nije uspjela prekinuti. Na suprotnoj krajnosti, neka od dagestanskih planinskih sela potpuno su napuštena, pretvorena u kamene gradove duhova, gdje vjetar puše kroz prazne prozore, a biljke rastu u pukotinama zidova. Rezultat su migracija u gradove koje su započele u sovjetsko doba i nisu prestale. Šetnja kroz ova tiha sela s njihovim polusrušenim džamijama i napuštenim popločanim ulicama stvara čudan osjećaj. Osjećaj gaženja po povijesti koju nitko nikada neće sakupiti. Broj 5. Najautentičnija kuhinja na Kavkazu. Ako postoji jedna stvar koja ujedinjuje sve Dagestance iznad njihovih etničkih, jezičnih i geografskih razlika, to je hrana. Dagestanska kuhinja je iskrena, srdačna i izgrađena da održi ljude koji naporno rade na zahtjevnim nadmorskim visinama. Ovdje nećete pronaći moderne fuzije ili minimalističke prezentacije. Naći ćete lonce koji se pare, ruke koje mjese tijesto od zore i stolove s kojih nitko ne odlazi gladan. Najznačajnije jelo, neodvojivo od dagestanskog kulinarskog identiteta, je hinkali, koji se ne smije miješati s gruzijskim jinkalijem iako dijele ime. Dagestanski hinkali sastoji se od malih komadića tijesta kuhanih u vodi ili na pari, posluženih u slojevima preko aromatične mesne juhe, obično janjetine ili govedine, uz svježi sir, kiselo vrhnje i umak od češnjaka koji odjednom budi sva osjetila. Svaka etnička skupina ima svoju verziju, avarski hinkali, dargeski, lezginski. Razlike u debljini tijesta, vrsti nadjeva i načinu posluživanja dovoljne su da izazovu strastvene rasprave za bilo kojim dagestanskim stolom. Hudu je još jedan stup lokalne kuhinje. To je vrsta somuna, vrlo tankog punjenog tijesta koje se peče izravno na suhoj željeznoj ploči. Nadjevi variraju ovisno o godišnjem dobu i regiji. Mljeveno meso s lukom, svježi sir pomiješan s divljim biljem, bundeva zaslađena šećerom ili krumpir s maslacem. Hudu se jede vruć, svjež s ploče, premazan maslacem koji se topi na njegovoj zlatnoj površini. To je doručak, ručak i popodnevna užina, a toliko je dobar da je teško stati na samo jednom. Za veće proslave središnji dio je cijelo janje, polako pečeno u glinenoj pečnici, posluženo s rižom kuhanom u vlastitom temeljcu životinje i popraćeno karameliziranim lukom, suhim šljivama i obilnom količinom lokalnih začina. Ovo jelo se ne kuha na brzinu, može potrajati cijelo jutro, a to čekanje dio je rituala. Stariji muškarci nadgledaju vatru, mlađi donose drva za ogrjev, žene pripremaju priloge. Hrana ovdje nije samo preživljavanje, to je događaj koji organizira dan i okuplja zajednicu. Za piće čaj je univerzalni pratitelj, crni, poslužen u malim staklenim šalicama sa kockicama šećera koje se drže među zubima dok se pijucka. Na tržnicama Mahačkale i Derbenta naći ćete i lokalnu mineralnu vodu, iznimno kvalitetni planinski med, suho voće, orašaste plodove i začine koji se prodaju na veliko u platnenim vrećama koje parfimiraju zrak s udaljenosti od nekoliko metara. Broj 4. Tradicije i običaji koji će vas iznenaditi. Dagestan je jedno od onih mjesta gdje tradicije nisu samo turističke zamke. One su prava pravila po kojima ljudi žive. Njihovo razumijevanje nije opcionalno ako želite putovati zemljom bez pogrešaka koje bi mogle zatvoriti mnoga vrata. Gostoprimstvo je prva i najvažnija vrijednost u dagestanskoj kulturi. Ovdje postoji koncept kunaka, koji opisuje odnos uzajamnog gostoprimstva toliko dubok da nadilazi puko prijateljstvo. Kunak ima obvezu udomiti, zaštititi i nahraniti svog suputnika bez obzira na okolnosti, a ta se obveza prenosi s koljena na koljeno.
Ako vas Dagestanac pozove u svoj dom, budite spremni da ne odete gladni, da vam se ponudi najbolje mjesto, najbolji čaj i najbolja soba koju imaju te da ćete dobiti više hrane nego što fizički možete pojesti. Odbijanje ponuđenog je nepristojno. Prihvaćanje, čak i ako više niste gladni, znak je poštovanja. Stariji muškarci zauzimaju mjesto tihog autoriteta u dagestanskom društvenom životu. U selima, vijeće starješina još uvijek ima stvaran utjecaj na poslove zajednice koji nijedan pisani zakon ne može u potpunosti zamijeniti. Kada postoji sukob između obitelji, savjetuje se sa starješinama prije odlaska na sud. Kada treba donijeti važnu odluku, traži se blagoslov onih koji su najduže živjeli. To poštovanje nije lažno niti performativno, ono je strukturalno, dio sustava vrijednosti koji je stoljećima održavao društvenu koheziju u izoliranim zajednicama. Kavkaski ples, posebno lezginka, mnogo je više od zabave. To je izraz identiteta, ponosa i kolektivne energije. Na dagestanskim vjenčanjima lezginka može trajati satima. Muškarci se kreću gotovo vojnom brzinom i preciznošću, nogama udaraju o tlo u ritmu bubnjeva, torzo im je uspravan, a ruke ispružene poput krila. Žene plešu s potpuno drugačijom gracioznošću, sporim, fluidnim pokretima, kao da lebde, dok muškarci kruže oko njih. Kada se glazba pojača, cijela prostorija vibrira energijom. Svjedočiti dagestanskom vjenčanju nezaboravno je iskustvo. Sama vjenčanja zaslužuju poseban spomen. To su višednevni događaji sa stotinama gostiju, živom glazbom, beskrajnim stolovima punim hrane i ritualima koji se razlikuju ovisno o etničkoj skupini, ali u svakom slučaju pretvaraju brak u zajedničko, a ne samo obiteljsko slavlje. Pripreme počinju tjednima unaprijed. Obitelji s obje strane financijski doprinose. A kada sve završi, par se ne samo ujedinjuje međusobno, već ujedinjuje i dvije obitelji, a u mnogim slučajevima i dva klana. Broj 3. Derbent. Najstariji grad u Rusiji, na krajnjem jugu Dagestana, na obalama Kaspijskog jezera, nalazi se grad čiji zidovi čuvaju više od 5000 godina neprekidne ljudske povijesti. Zove se Derbent i službeno je najstariji kontinuirano naseljeni grad u Rusiji koji je UNESCO priznao kao mjesto svjetske baštine. Stoljećima je Derbent bio strateški ključ Kavkaza. Tko god je kontrolirao ovaj uski koridor između planina i mora, kontrolirao je prolaz između sjeverne Europe i južne Azije. Iz tog razloga ovdje je izgrađeno jedno od najambicioznijih inženjerskih dostignuća antike. Derbentski zid, poznat i kao Veliki Kavkaski zid. Njegove kule i kameni zidovi, koji u nekim dijelovima prelaze 12 metara visine, izvorno su se protezali od Kaspijskog jezera do planinskih vrhova, stvarajući barijeru koju nijedna nomadska vojska sa sjevera nije mogla lako prijeći. Perzijanci, Arapi, Mongoli, Turci i Rusi prolazili su kroz Derbent u različitim točkama povijesti. Svaka je ostavila svoj trag u arhitekturi, u nazivima ulica, u etničkoj mješavini stanovništva, u drevnim džamijama izgrađenim na mjestima bivših armenskih crkava, a prije toga i zoroastrijskih hramova. Džamija Džuma u Derbentu, podignuta u 8. stoljeću, jedna je od najstarijih u cijeloj Rusiji i islamskom svijetu. Njeno unutarnje dvorište, okruženo stoljetnim platanama čija sjena prekriva kameni pod, posjeduje gotovo nadnaravni mir. Danas je Derbent grad s oko 120.000 stanovnika koji živi jednom nogom u sadašnjosti, a drugom u povijesti koju se ne može ignorirati jer je doslovno pod vašim nogama. Šetate starom četvrti, Šahbazom, i na svakom koraku neravne kaldrme podsjećaju vas da su tim istim kamenjem gazili trgovci, vojnici i hodočasnici koji su umrli prije stoljeća. To je vrsta mjesta koja putnika čini malen, ali na način koji se cijeni. Broj 2. Kanjon Sulak, dublji od Velikog kanjona. Kada ljudi govore o velikim svjetskim kanjonima, ime koje im obično prvo padne na pamet je Veliki kanjon Kolorada. Ogroman je, poznat je, a njegove slike ispunjavaju ekrane diljem svijeta. Ali u Dagestanu postoji kanjon koji ga statistički nadmašuje po dubini, a većina ljudi nikada nije ni čula za njega. Zove se Kanjon Sulak i jedna je od najbolje čuvanih tajni europske geografije. Kanjon Sulak probija dagestanski krajolik geološkom silovitošću koja kao da je sračunata da impresionira. U svojoj najdubljoj točki zidovi kanjona strmoglavljuju se oko 1800 metara od ruba do rijeke ispod.
premašujući dubinu Velikog kanjona Kolorada za nekoliko stotina metara. I za razliku od Velikog kanjona, koji možete vidjeti sa posebno dizajniranih platformi punih turista, kanjon Sulak u mnogim dijelovima jednostavno je tu, neoznačen, bez ograda, bez ičega između posjetitelja i najljepše praznine koju ćete ikada vidjeti. Rijeka Sulak, koja teče dnom kanjona, jedna je od najmoćnijih na Kavkazu. Njene vode, gotovo nevjerojatno briljantne tirkizne boje, napajaju nekoliko hidroelektrana koje opskrbljuju energijom veći dio Dagestana. S određenih gledišta na vrhu kanjona, za vedrih dana, možete vidjeti srebrnu nit rijeke daleko ispod, tisućama metara ispod mjesta gdje stojite, kako se vijuga između kamenih zidova čije je oblikovanje trajalo milijunima godina. Oko kanjona nalaze se mala planinska sela koja kao da lebde iznad praznine, s kućama izgrađenim na rubu litica, kao da arhitekti koji su ih projektirali nisu imali straha od visine i nisu očekivali da će ga imati ni njihovi stanovnici. Neka od ovih sela dostupna su samo zemljanim putevima koji se tijekom kišne sezone pretvaraju u bujice blata. Ali njihovi stanovnici putuju njima s lakoćom onih koji su cijeli život proveli navigirajući između neba i stijene. Ako ikada budete imali priliku posjetiti kanjon Sulak u zoru, kada se magla u dolini još nije razišla i prve sunčeve zrake počnu obasjavati stijene, svjedočit ćete jednom od najljepših prirodnih spektakla u Europi. I vjerojatno ćete ga vidjeti sami, jer svijet još nije u potpunosti otkrio ovo mjesto. Broj 1. Troškovi života u Dagestanu. Ako tražite mjesto gdje vaš novac ide puno dalje nego što ste navikli, Dagestan bi vas mogao ugodno iznenaditi. Kao Republika Ruske Federacije s razinama prihoda ispod prosjeka, troškovi života ovdje su osjetno niži nego u Moskvi, Sankt Peterburgu ili bilo kojem drugom većem ruskom gradu. No, u usporedbi s turističkim destinacijama u jugoistočnoj Aziji cijene su također izuzetno pristupačne za strane posjetitelje. Najam jednosobnog stana u Mahačkali, glavnom gradu, kreće se od 15.000 do 25.000 rubalja mjesečno, što je otprilike ekvivalentno 170 do 280 dolara po trenutnom tečaju. U manjim gradovima poput Derbenta ili Kaspija cijene su još niže. U planinskim selima ekonomija najma praktički ne postoji. Ljudi žive u obiteljskim kućama koje se prenose s generacije na generaciju. Hrana na lokalnim tržnicama je izuzetno jeftina. Kilogram janjetine košta oko 400 do 500 rubalja, što je ekvivalent 4 ili 5 dolara. Povrće, začini, orašasti plodovi i svježi mliječni proizvodi poput planinskog sira i kiselog vrhnja toliko su jeftini da je to teško povjerovati nekome tko je navikao na cijene u zapadnoj Europi ili Sjevernoj Americi. U lokalnom kafiću možete pojesti puni tanjur hinkali s čajem i kruhom za manje od 3 dolara. U turističkim restoranima u Derbentu cijene su nešto više, ali rijetko prelaze 10 dolara po osobi za obilan obrok. Unutarnji prijevoz je jeftin, iako ne uvijek udoban. Maršrutke, dijeljeni minibusi koji povezuju gradove s planinskim selima, naplaćuju cijene između 50 i 200 rubalja ovisno o udaljenosti. Bučni su, prepuni do vrha i zaustavljaju se na svakom koraku kada ih netko zaustavi, ali rade i stižu do mjesta do kojih ne ide ni jedan drugi prijevoz. Javni zdravstveni sustav postoji i dostupan je stanovnicima, iako se njegova kvaliteta enormno razlikuje između ustanova u glavnom gradu i ruralnih područja. U najudaljenijim selima najbliži liječnik može biti udaljen sat vremena zemljanim putem, što djelomično objašnjava zašto su tradicionalna medicina i biljni lijekovi i dalje toliko rašireni među planinskim zajednicama. Ono što najviše impresionira posjetitelje nisu cijene, već vrijednost za novac. Za cijenu tjedna u Dagestanu, uključujući smještaj, hranu, prijevoz i neke aktivnosti, u mnogim drugim zemljama jedva biste si mogli priuštiti 3 prosječna dana u hotelu srednje klase. Dagestan još nije otkrio masovni međunarodni turizam, a to znači da oni koji sada dolaze pronalaze poštene cijene, autentična iskustva i gostoprimstvo neokaljano logikom turističke industrije. To neće trajati vječno. Ako ste stigli do ovdje u videu, Dagestan je vjerojatno već nešto probudio u vama. To je vrsta mjesta koja ne završava s videom. Ostaje s vama, potičući pitanja i želju da vidite više. Lajkajte ovaj video ako vam se svidjelo ovo putovanje. Pretplatite se za još stvarnih priča iz skrivenih kutaka svijeta. I podijelite ovaj video s nekim tko još uvijek misli da je vidio sva vrijedna mjesta.